Još donedavno ovi su političari grijali saborske klupe. No, evo gdje su sada. Užurbani ritam metropole bivša saborska zastupnica HSS-a Ljubica Lalić zamijenila je idilom rodnog sela Slavonski Kobaš. Za ovih 8 godina koliko sam profesionalno bila u politici, bilo je najmanje vremena za obavljanje kućanskih poslova. Dakle, što naši ljudi vele, negdje je neka taraba otpala, nemaju ko prešiti. Nakon 17 godina ozbiljne političke karijere nije joj bilo lako okrenuti novu stranicu i potpuno se distancirati od politike. Unatoč svoje 54 godine Ljubica ne odustaje. Za sebe kaže kako je nemirna duša, pa se ne boji novog početka. Iako ima pravo na saborsku mirovinu, ona je za razliku od brojnih kolega ne planira koristiti. Ponovno će otvoriti svoj odvjetnički ured. Ja mirovinu ne mislim koristiti, ja mislim raditi i bit ću presretna. Konkurenciju će Ljubica dobiti u još jednoj bivšoj saborskoj zastupnici. Možda se i sretnu u kakvom važnom procesu. Bavit ću se odvjetništvom i to je onako srčano i odgovorno ću zastupati svoje stranke. Malo ću se odmoriti od politike, a onda ćemo vidjeti šta će vrijeme donijeti. Političku karijeru ambiciozna Vesna planira kapitalizirati pisanjem knjige. Hvali se kako njezino štivo neće biti šiklit roman, već malo teža forma o prvih 10 godina hrvatske politike. Dobar dio sam već koncipirala, jedan dio sam već i napisala i tako onako po noći štrikam, pišem na kompjuter. Ne treba niko strepiti od toga, ali treba neke stvari rasvijetliti. Za neke stvari je došlo vrijeme, a za neke još ne. Svojoj se struci, fizici na institutu Ruđer Bošković, vratio i Tonči Tadić. Pokušao nam je rasvijetliti proces razlučivanja spektra X zraka. Ogibom X zraka na kristalu. Dakle, i oni udaraju u materijal. Sabor je Tadić doživljavao privremenim radnim mjestom. Priznaje, sada se lakše živi. Više nema tog pritiska da se komentar mora dati, a također je i cijeli životni tempo relaksiran i posve drukčiji nego što je bio. Ali žal za danima u parlamentu, priznaje Tadić, postoji. Žao mi je najviše zato što ne mogu utjecati izravno na donošenje pojedinih odluka. Od politike ipak ne odustaje. Gomila materijala iz Sabora je prenesena u radnu sobu ozbiljnog fizičara. Tu mu je pri ruci, a i ove su police definitivno najsigurnije. Najviši saborski zastupnik, za razliku od bivših kolega, još krade Bogu dane. Nema posao, ali tvrdi da ne gubi vrijeme. Sad imam tremu i da promašujem, imam tremu zbog kamere. Ja radim da bi dobio neki posao, da bi radio, jer sad da li ću to dobiti ovaj mjesec, neke stvari raditi ili ću raditi za 2 mjeseca, ja ne znam. A od tada Franjo prima saborsku plaću i ide na instrukcije, jer u roku od 2 godine planira završiti studij novinarstva. Ne bi se ja nikada volio baviti tim poslom da budem novinar, na primjer, kažem da se sad to, ali reću vam da sam jako dobar u dobrim odnosima sa svim novinarima koji su bili u Hrvatskom saboru. Čudno, ali istinito. A političar koji je dao novo značenje tom poslu, bivši ministar Ivica Kirin, ne odustaje od silencio stampa. Idućih godinu dana neće davati izjave novinarima, ali kao i većina političkih gubitnika s posljednjih izbora planira povratak politici, što nikako ne čudi. Vlast je slast.